Glava 38. I opet mi dođe riječ gospodnja govoreći, Sine čovječji, okreni lice svoje prema Gogu u zemlji Magogu, knezu i glavi u Mozohu i Tubalu i proroku i nanj. I reci, ovako veli gospod, gospod, evo me na tebe, Gože, kneže i glavo Mozohu i Tubalu, i vratit ću te natrag, i metnuću ti žvale u čeljusti, i izvesću tebe i svu vojsku tvoju, konje i konjike, sve dobro odjevene, zbor veliki sa štitovima i štitićima, sve koji mačem mašu. S njima Persijance, Etiopljane i Puteje, sve sa štitovima i počljemovima. I Gomere i sve čete njegove, i dom Togormin sa sjevernoga kraja i sve čete njegove, mnoge narode s tobom. Pripravi se i spremi se ti i sve ljudstvo tvoje što se sabralo kod tebe i budi im stražar. Poslije mnogo vremena bit ćeš pohođen i posljednjih godina doći ćeš u zemlju izbavljenu od mača i sabranu iz mnogih naroda u gore Izraelove koje bjehu jednako puste i oni će izvedeni iz naroda svi živjeti bez straha. I podignućeš se i doći ćeš kao bura, bit ćeš kao oblak da pokriješ zemlju, ti i sve čete tvoje i mnogi narodi s tobom. Ovako veli gospod, gospod. I tada će ti doći u srce stvari i smišljaćeš zle misli i reći ćeš, idem na zemlju gdje su sela i udarit ću na mirni narod koji živi bez straha, koji svi žive u mjestima bez zidova i nemaju ni prijevornica ni vrata. Da napljeniš plijena i nagrabiš grabeža, da posegneš rukom svojom na pustinje naseljene i na narod sabrani iz naroda koji se bavi stokom i imanjem i živi usred zemlje. Saba i Dedan, i trgovci Tarsijski, i svi lavići njegovi kazaće ti, jesi li došao da plijeniš plijen? Jesi li skupio ljudstvo svoje da grabiš grabež, da odnosiš srebro i zlato, da uzmeš stoku i trg, da naplijeniš mnogo plijena? Zato prorokuj, sine čovječi, i reci Gogu. Ovako veli gospod, gospod, u ono vrijeme kad će moj narod Izrael živjeti bez straha, nećeš li znati? I doći ćeš iz svoga mjesta sa sjevernoga kraja, ti i mnogi narodi, s tobom, svi jašući na konjima, mnoštvo veliko i vojska velika. I podignućeš se na moj narod Izraela kao oblak da pokriješ zemlju. U posljednje vrijeme dovesću te na zemlju svoju da me poznadu narodi kad se posvetim u tebi pred njima, Gože. Ovako veli gospod, gospod. Njesi li ti onaj o kom govorih u staro vrijeme preko sluga svojih proroka Izraelovih, koji prorokovaše u ono vrijeme godinama da ću te dovesti na njih? A kad dođe Gog na zemlju Izraelovu, govori gospod, gospod, onda će se podignuti jarost moja u gnjevu mom i u revnosti svojoj u ognju gnjeva svojega govorit ću. Doista, tada će biti drhat veliki u zemlji Izraelovoj. I ribe morske i ptice nebeske i zvijeri poljske i sve što gamiže po zemlji. Svi ljudi po zemlji zadrhtaće od mene i gore će se razvaliti i vrleti popadati i svi će zidovi popadati na zemlju. I dozvaću nanj mač po svim gorama svojim, govori gospod, gospod. Mač će se svakoga obratiti na brata njegova. I sudit ću mu pomorom i krvlju, i pustit ću nanj i na čete njegove i na mnoge narode koji budu s njim silan dašt, kamenje od grada, oganj i sumpor. I proslavit ću se, i posvetit ću se, i bit ću poznat pred mnogim narodima, i poznaće da sam ja, gospod.